Hvala Doris, još jednom dobar dan svima. Zahvaljujem se na dolasku na tiskovnu konferenciju na kojoj ćemo, siguran sam, pričati o puno stvari, međutim ono što je uvodno najvažnije da vam kažem, svakako još jednom zahvaliti svim hrvatskim građanima koji su iskoristili mogućnost izlaska na izbore, su time pokazali odgovornost i svijest o tome što znači živjeti u demokratskoj državi i ispunjavati svoju građansku dužnost, a to je svakako izaći na izbore i reći svoje mišljenje o smjeru kojim država treba ići, a jednako tako i ocijeniti smjer kojim je do tada išla. Zahvaljujući tima koji su izašli na izbore, koji su poklonili glas Domovinskom pokretu, a takvih je više od 200 000, kojima posebno zahvaljujem i koji su potvrdili zapravo rezultat koji imamo, koji je realan za nas u Domovinskom pokretu i očekivan. Za mnoge koji si ufaju da znaju hrvatsku politiku, pa ih slušamo godinama kako analiziraju događaje, a neki od njih su i vaše kolege, za njih je ovo iznenađenje.